ovo recimo što u ovih zadnjih šest godina što je Zlatko Dalić napravio sa našom reprezentacijom, ti si imao između dva svjetska prvenstva e, smjene generaciju i čak nisi ni primijetio. Tu ne on je to pomalo u te prijateljske dao priliku ko može, ko ne može e, prati normalno sve kao što se uvijek prati u klubski nogomet od 2018. do 2022. između dva svjetska prvenstva ja mislim da su ostali pet ili šest igrača samo. Meni je to fenomenalno. Znači, čovjek je gledao i u budućnost, za godinu, dvije, tri, isto kao što sad radi sa ti par mlađe igrače, sa Pašalićom, sa Baturinom, svaka čast. On će i ostaviti, i ako on ode, on je najavio, možda će otići, možda neće. Ja iskreno bih volio da on ostane još dugo godina, zašto ovaj, imamo čovjek koji ne samo što radi svoj posao kako treba, moje mišljenje, nego jednostavno predstavlja Hrvatsku na najbolji način što može.